Best for Soil, međunarodna mreža za jačanje četiri najboljih praksi za zdravlje tla u Europi. Zajedno s kolegama iz 8 zemalja razvijamo mrežu za razmjenu znanja o zdravlju tla. Kako to radimo i koje mjere možete poduzeti za poboljšanje i održavanje zdravog tla, možete vidjeti u ovom videu. Također, za video zapise s detaljnim informacijama, pogledajte naše video zapise Best for Soil. Best for Soil je dio poljoprivrednog europskog inovacijskog partnerstva EIP Agri. Istraživači, poljoprivrednici i savjetnici iz 20 europskih zemalja sakupljaju za Best for Soil znanje o bolestima i štetočinama koje prenose tla i formuliraju najbolje prakse za održavanje i poboljšanje zdravlja i plodnosti tla. Best for Soil pomaže poljoprivrednicima i stručnjacima prvo pružanjem baza podataka o patogenima i nematodama koje utječu na usjeve iz tla i drugo dijeljenjem najboljih praksi upravljanja njima. Sve informacije dostupne su na 22 europska jezika. Zajedno stvaraju kompilaciju pristupa za poboljšanje zdravlja tla. Zdravlje tla je sposobnost tla da se nosi s bolestima i štetočinama. Održavanje razine populacije je dovoljno niska da usjevi ne pretrpe štetu. Dugotrajna intenzivna obrada tla vrši pritisak na njegovo zdravlje, a uz sve veća ograničenja upotrebe sintetičkih pesticida, postoji hitna potreba za alternativnim metodama upravljanja i minimiziranja utjecaja bolesti povezanih sa zemljom. Optimiziranje rotacije usjeva i primjena nekih pristupa upravljanja kulturom umanjuju vjerojatnost da urođene bolesti tla dosegnu ekonomski važan prag ili se uopće pojave. Baze podataka Best for Soil i alati za podršku odlučivanja pomažu pojedinim uzgajivačima da dizajniraju rotaciju i primjene najbolje prakse za zdravo tlo. Najbolje prakse za izgradnju i održavanje zdravog tla uključuju primjenu komposta ili organskih dopuna te uporabu zelene gnojidbe ili pokrivanje usjeva. Ovi pristupi mogu povećati urod usjeva, poboljšati zdravlje tla, povećati udio organske tvari u tlu i smanjiti populaciju patogena ili spriječiti njihovu pojavu. Ostali pristupi mogu se koristiti za upravljanje i iskorjenjivanje izbijanja patogena i nematoda uz održavanje zdravog tla, poput anaerobne dezinsekcije tla, ASD i biosolarizacije. Svim informacijama može se pristupiti putem web stranice Best for Soil, uključujući baze podataka otvorenog pristupa, blog, video tutoriale i listove sa činjenicama. Bilo koji stručnjak može započeti primjenjivati odgovarajuće rotacije usjeva i inovativne strategije za kontrolu patogena koje prenosi tlo i poboljšati zdravlje tla. Moderatori Best for Soil podržavaju praktičare u 20 zemalja na informativnim događanjima ili regionalnim konferencijama. Na zahtjev oni mogu organizirati radionice za lokalne grupe koje su zainteresirane da nauče više o specifičnim temama koje promiče Best for Soil.